Dan svih svetih obilježen je u općini Brdovec polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u znak sjećanja na sve poginule branitelje u Domovinskom ratu, kao i na sve preminule žitelje Brdovca. Počast je odana kod biste prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana i kod spomenika poginulim brdovečkim braniteljima, gdje su se okupljeni pomolili za njihove duše. Oni koji su dali svoj život ispovjedajući vjeru u Isusa Krista i navješćujući kraljevstvo Božje. Mi danas mučenike prepoznajemo i u našim braniteljima. Ispred branitelja riječ je imao predsjednik Brdovečke podružnice nezavisnih dragovoljaca hrvatskih, Tomislav Polančec. Tu smo kod stvoritelja ove naše lijepe domovine, kod spomenika doktora Franje Tuđmana, koji je ujedinio sve Hrvate i stvorio nam lijepu našu domovinu. I danas se prisjećamo svih hrvatskih branitelja, koji su dali živote koji su poginuli i koji su dali živote za ovu našu lijepu domovinu. Vijence su položili predstavnici općine i braniteljskih udruga. U ime općine obratio nam se načelnik Alen Prelec. Mi smo ovdje odali počast svim braniteljima, ali ja bih rekao i svim preminulim brdovečkim ljudima koji su na ovom našem području, ali odali i poštovanje i zahvalnost za sve ono što smo činili zajednički za dobrobit našega kraja, ali i cijele Hrvatske. To je nešto što je uobičajeno, zato u svakom slučaju zahvaljujem i delegacijama i hrvatskim braniteljima što smo zajednički napravili ono što je, ja bih rekao, naša dužnost, ali i zadovoljstvo, jer jednostavno nikad nije dovoljno prisjetiti se svih žrtava, pogotovo Domovinskog rata i svih ovih naših dragih branitelja sa područja općine Brdovec.